Drage hrvatske sestre i hrvatska braćo, slavimo ovdje u Zagrebu, slavi cijela Hrvatska, dostojanstveno, ponosno. Prvi smo korak u demokraciji učinili na izborima, a danas ustanovljenjem vrhovništva Hrvatske u Hrvatskom saboru. Kažu mi da i ovdje ima ne samo Zagrepčana, nego i predstavnika svih krajeva Hrvatske. Pa ne mislim samo na ove granice Socijalističke Republike Hrvatske. Mislim na cijelu Hrvatsku. I onu domovinsku i onu iseljenu. Provedimo ovo veče u veselju, u zabavi, u dostojanstvu. Ne dozvolite nikakvih izgreda, nikakvih provokacija. Dokažimo čitavoj Europi što smo još do sada dokazali, da smo jedan od najdostojnijih naroda Europe. Izvojevali smo svoju slobodu, čuvajmo je, a od sutra je gradimo. Veselite se, živjeli! Draga braćo i sestre, Hrvati i Hrvatice sa svih 5 kontinenata kugle zemaljske, ja vas pozdravljam kao zastupnik Hrvatskog sabora, prvog pučkog demokratskog sabora izabranog u povijesti hrvatskog naroda. Vi iseljeni Hrvati možete biti ponosni sa svojim doprinosom koji ste dali moralno i u svakom drugom pogledu podršci svoje braće Hrvata koji su bili potlačeni u Jugoslaviji od 1918. do danas. Danas, evo, svanuo je dan slobode, stvoren je i konstituiran prvi Hrvatski sabor koji je vrhovno zakonodavno tijelo i vrhovni organ vlasti Republike Hrvatske. Ali on predstavlja i sve Hrvate i štitit će sve Hrvate na kugli zemaljskoj. Rekao sam neki dan u Kelnu da nema te sile koja može okupirati Hrvatsku, jer je Hrvatska na svih 5 kontinenata. I nema te policije koja može više pohapsiti Hrvate. Evo, ja vam govorim kao sin plavoga Jadrana, a doktor Tuđman je sin našega divnog Hrvatskog Zagorja. Mi se danas slažemo diljem cijele Hrvatske povijesne domovine, kao što se slažemo i diljem svijeta. I nije pobjedila jedna stranka ili samo jedna ideja uska, nego je pobjedila ideja slobodne države Hrvatske. Zato veselite se i neka živi naša domovina Hrvatska i naš novi prvi demokratski izabrani šef države, dr. Franjo Tuđman. Dragi Hrvati i drage Hrvatice, najljepšega grada na svijetu, najljepšega grada, najljepše zemlje na svijetu, a to je Hrvatska u ovom
najdivnijem gradu u svijetu, a to je Zagreb. Dobro vam večer, dobrodošli. Pozdravljam vas u ime raseljene, ali ne iseljene Hrvatske. Istina, dragi prijatelji, Hrvati su raseljeni od sjevernog do južnog pola. Ima nas na svakom medijanu, ima nas na svakoj paraleli. Mi smo sa tijelom u tuđini, a duh je ostao u Hrvatskoj gdje ćemo se i vratiti. Kako vi doživljavate ovaj dan slobode Hrvatske u domovini, u Zagrebu, tako i mi doživljavamo ovaj dan samo na jedan drukčiji način. A to je pola srca je obavijeno tugom zato što nismo u domovini, a druga polovica je obavijena srećom zato što je danas Hrvatska slobodna. I zato vam kažem danas u ime svih Hrvata, raseljene Hrvatske, da ćemo se vratiti u domovinu, da ćemo skupa s vama izgraditi, kako sam i već rekla, najljepšu državu na svijetu, od sjevera do juga u njenim povijesnim granicama. Bog i doviđenja. Draga hrvatska braćo i sestre, ne želim držati nikakve govore, ali vas pozivam da zajedno sa mnom kažete neka Bog blagoslovi našu novu hrvatsku vladu, našu novu hrvatsku vlast, a ponajviše našega predsjednika doktora Franju Tuđmana. Živjela nova hrvatska vlast i živio hrvatski narod!